Da, ja sam to još jučer rekla na odboru, prije nego su došli ovi zahtjevi. Naime, mi smo trebali imati ovaj mjesec tematsku sjednicu o Drava International slučaju i drugim slučajevima požara na privatnim oporabilištima otpada. Sjećate se da smo to najavili još kad je bio slučaj, aktualan slučaj Drava International. Međutim, mada smo uspjeli izglasati da imamo tematsku sjednicu, HDZ se jučer protivio tome da tematska sjednica bude sada i svim silama su uprli da se ona premijesti na siječanj. S obzirom da oni imaju većinu u odboru, ja naravno kao predsjednica odbora ne mogu sama utjecati na tu odluku i nažalost je tematska sjednica od Ravi International premještena na siječanj. Njihov prijedlog, između ostalog, je bio da se unutar toga razgovara i o Jakuševcu. Ja sam rekla, možemo odmah napraviti tematsku sjednicu o Jakuševcu i o problemima svih odlagališta otpada i općeg koncepta gospodarenja otpadom u cijeloj Republici Hrvatskoj. Jer se pitanje Jakuševca ne može riješiti mimo rješenja uopće modela gospodarenja otpadom u Hrvatskoj. I mogu to vrlo detaljno objasniti zašto. Dapače, ja želim da imamo tu sjednicu, međutim, nakon što sam objasnila o čemu se radi i u problemu s Jakuševcem i sa drugim odlagalištima otpada u Republici Hrvatskoj, zbog čega je vlada Andreja Plenkovića od početka mandata, dakle od kad je on stupio na vlast do sada, dobila više od 20 službenih opomena. Dakle, infringement procedure, procedura povrede prava Europske unije samo u pogledu gospodarenja otpadom. I čini mi se da kad su shvatili o čem se radi, da su izgleda promijenili mišljenje. Ja se nadam da nisu, jer zaista mislim da o tome trebamo imati tematsku sjednicu, da je trebamo imati hitno i da će većina u mom odboru, a to je HDZ, dići ruke za tu tematsku sjednicu. Dalje? Sljedeći tjedan. Sljedeći tjedan. Tiče se oglasila jedna protiv koja upada Jakuševcem CIOS oko prozivki da su privatne protektive, protiv nisu i zapravo da će otpust Da, dakle, vi znate da gospodin Pripuz ima jednu dugu povijest pisanja javnih pisama različitim političarima, pa je tako, evo, vidim da je jučer pisao i predsjedniku države, svaki puta kada se nađe prozvanim za nešto. Vrlo jasno smo komunicirali, odnosno gradonačelnik je vrlo jasno komunicirao da će se utvrđivati odgovornost, da osim državnog inspektorata i drugih službenih državnih nadležnih tijela koje trebaju utvrditi kako je do toga došlo, da je grad, dakle, i na svoju ruku angažirao neovisnog vještaka, sudskog vještaka, koji također treba utvrditi činjenice kako je došlo do urušavanja, upravo zato da bi mogli i prevenirati buduće slučajeve, da dakle vrlo brzo dobijemo podatke. Jednako tako je gradonačelnik rekao da bez obzira tko je odgovoran, bilo da je to privatni konzorci koji upravlja Jakuševcem, bilo da je to neko iz gradske čistoće, bilo da je to neko iz gradskih ureda, kogod da je odgovoran u lancu, da će biti sankcije, odnosno da će naravno odgovarati. To je vrlo jasno rečeno. Nije rečeno tko je odgovoran jer se to još ne zna, ali su poduzete sve radnje da se što prije dozna i da se ne čeka čak niti nalazi državnih tijela ako sudski vještak prije utvrdi šta se točno dogodilo. Tako da je to, evo, moja poruka gospodinu Pripuzu. Jasno je rečeno da onaj ko je odgovoran će snositi sankcije, ali nije rečeno tko jer se to još ne zna, nažalost. Ali napravili smo sve da se sazna što prije. Da, pa mislim da je kolega Grbin, kao i u ostalom gradski SDP, upoznat, dakle, sa čitavom problematikom na kojoj radimo već 2,5 godine. Ona se prvenstveno ticala novelacije studije za Centar za gospodarenje otpadom,
Naime, studija sam morala raditi nova iz jednostavnog razloga što je 2021. su promijenjena u potpunosti pravila Europske komisije i stara dokumentacija više apsolutno nije adekvatna za podnošenje za financiranje za europske fondove. To smo napravili, naravno, time smo se bavili. Rješavali smo pitanje lokacije, rješavali smo pitanje koncepta i još dan danas nismo dobili potvrdu Vlade Republike Hrvatske niti o konceptu, niti o modelu financiranja. A ja ću sad reći sa aspekta nekoga ko prati tu situaciju na razini cijele države da mi je jasno i zašto do tog odgovora nije došlo. Do tog odgovora nije došlo zato što sve vlade do sada imaju jedan te isti koncept gospodarenja otpadom od 2005. godine, jer od tada nam je strategija gospodarenja otpadom iz 2005. Samo zamislite koliko se europsko pravo mijenjalo u međuvremenu, a mi imamo strategiju iz 2005. U toj strategiji oni su predvidjeli da ćemo do 2025. godine imati 20 centara za gospodarenje otpadom u Hrvatskoj. Napravljena su dva, odnosno tri, s tim da treći još nije u punoj funkciji. Ok? 20 uspjeli su napraviti, evo, ajmo reći tri. Uz to, od ta dva koja su u funkciji, oba su na teritoriju županija u kojima nikad HDZ nije na vlasti bio. Niti jedna HDZ-ova županija, a posebno, da ne govorim, baš tamo gdje imaju dugu povijest vladanja, maltene kontinuitet od te 2005. nije uspjela riješiti pitanje gospodarenja otpadom u smislu izgradnje centara za gospodarenje otpadom. Međutim, postoji još drugi problem, koji je zapravo ključni problem. A to je da je država sve ove godine gurala centre za gospodarenje otpadom koji se temelje na takozvanoj MBO tehnologiji, odnosno mehaničko-biološkoj obradi otpada. Da kažem malo jednostavnijim rječnikom, otpad ide u obradu, nakon toga se zapravo dobije recimo otpad iz kojeg su izdvojeni eventualno korisni elementi koji još mogu ići na reciklažu, mehanički i biološki se obradi, dobijete zapravo neke bale i šta onda s tim? Drugog rješenja nema. Država nije dala rješenje šta onda sa otpadom koji nastaje u centrima za gospodarenje otpadom. I znate šta se radi? Onda se plaća spalionicama, nekad je to cementara Našice, kada želi uopće uzeti, vrlo često i ne žele, ili se čak mora izvoziti i plaćati izvoz da se u spalionicama, primjerice u Austriji ili negdje drugdje, taj otpad spali ili, kako neki kažu, energetski oporavi. Jer država nije napravila rješenje za to kuće sa obrađenim, mehanički, biološki obrađenim otpadom. I to je jedan od ključnih problema gospodarenja u Hrvatskoj. Niti su se odlučili da će to biti energane, niti su se odlučili na neki drugi koncept. I te odluke i tih rješenja od 2005. godine nema. I upravo zato ja želim da imamo tematsku sjednicu. Jer je apsolutno prošlo 12, nije 5 do 12, prošlo je 12, da se donese odluka na koji način će se za ove koji imaju MBO tehnologiju, šta će se raditi sa tim ostatnim otpadom, to je prva stvar, a druga stvar, hoćemo li tu tehnologiju sad gurati drugim županijama ili ćemo ići na neke druge koncepte. Jer ja želim da se to više jednom zauvijek u Hrvatskoj riješi, jer problem Jakuševca ovisi o tome, ali o tome ovise i masa drugih odlagališta u Hrvatskoj. No? Do 2035. godine samo 10% otpada može ići na odlagalište. A mi nemamo apsolutno nikakvu infrastrukturu za to, nikakvu, u ovom trenutku, da dođemo do tog cilja. Ajde, ima još pitanja? Je li istina da je inspektorat našao količine biootpada na Jakuševcu koje tamo nisu trebali biti? Ja zadnje što znam, a to je iz medija moram reći, zadnje što znam je da je inspektorat rekao da taj nalaz od laboratorija još nije dobio. To je ono što ja zadnje znam. Kad inspektorat to dobije, ja ću i osobno tražiti, naravno da ću poslati i gradu, ali tražit ću i da pošalje odboru za okoliš,
da vidimo da li je to točno ili nije točno i o kojoj količini se radi, da li je to neka relevantna količina ili nije relevantna količina. Ja koliko sam vidjela, spominjalo se 30 metara kubnih, jel tako, u onome što je izašlo u medijima, ali to nije nalaz inspektorata, da se razumijemo. Jer je inspektorat nakon toga rekao da oni još taj nalaz od laboratorije nisu dobili. I treba onda utvrditi da kako je do toga došlo, tko je odgovoran da je eventualno ta količina, ako je postojala, tamo završila. Je li naravno to u bilo kojem smislu relevantno i za urušavanje koje se dogodilo, s obzirom na to da se radi, moram reći, i u tom nalazu o relativno maloj količini. Ne znam da li je relevantno, ne mogu ja o tome suditi, niti ne želim. Ali svakom slučaju to ćemo ispitati, ispitat će i grad, ali svakako i mi na odboru.